Negativan trend krađe i razbojništva na Osječko-baranjskom području i dalje se nastavlja. Nova meta su otkupljivači zlata. Iako su prošlog tjedna razriješili čak 3 slučaja razbojništva, u policiji bilježe nova kaznena djela. 21. veljače oko 19 sati, a zatim oko 19.30 izvršena su 2 razbojništva u 2 stanice za otkup zlata i srebra u Osijeku. Otuđeno je znači zlato i novac u vrijednosti više tisuća kuna, za razbojnikom se traga. S druge strane, potraga za krivotvoriteljima novca je stala. 2 žene i muškarac osumnjičeni su da su tijekom prošle godine diljem Hrvatske u optice pustili 59 krivootvorenih novčanica od 1000 kuna. Stavljali su ih u optice na način da su kupovali gorivo na benzinskim crpkama ili u trgovinama i na takav način htjeli su pribaviti znači pravi novac, uvjetno da tako kažem, a stavljanje u optice ovih krivotvorenih novčanica. I dalje traje istraživanje vezano za ovaj događaj kako bi se utvrdilo na kakav način su ove novčanice oni pribavili, odnosno da li su ih izradili ili su ih pribavili na nekakav drugi način. Kad je promet u pitanju, stižu dobre vijesti. Na osječko-baranjskim prometnicama u veljači nije bilo nesreća sa smrtno stradalim osobama, a u policiji se nadaju da će se taj pozitivan trend nastaviti.